Dobro večer, dobro večer svima, lijepi pozdrav, dobrodošli na večerašnji Safir workshop, posebni onako jedan današnji workshop sa puno tokenizacijskih projekata, sa mnogo stvari koje ćemo danas proći, tako da ne mi je čast što ću biti večerašnji vaš domaćin. Također, zajedno sa mnom pridružit će mi se naš sjajni lider, naša naš osoba koja je stvarno na Balkanu napravila jedan fantastičan, fantastičan uspjeh i uvijek mi je zadovoljstvo kada je zajedno sa nama gospodin Mladen Vojković iz Zadra. Mladene, dobra večer, dobrodošao. tako si? Poštovanje, evo još bolje vas našo. Evo, super sam, nije loše. Veselim se današnjem webinaru. Znam da ima jako puno vrlo interesantnih stvari i jako mi je drago što mogu biti večera s tobom jedan od, uh, ajmo to tako reći, sugovornika. Da, bit će danas ovako, dosta dugo, jako će biti interesantno da probamo u nekih sat sati pet minuta sve proći, ali uvijek želimo dati stvarno što bolju i što kvalitetniju informaciju. U nekim projektima a, ćemo malo dati više informacije, s obzirom da imamo nekih više informacija, a, neke projekte, vidjet ćete i sami, ovoga, imat ćemo jako veliki update u skorašnje vrijeme, ali da ne dužimo previše, da idemo onako kako se kaže u samu srž, a, u sami početak, tako da je to. Današnja tema svakako je kompanija Safir, koja je zapravo centralna institucija, esencija cijele ove ovaj priče oko kojeg se okuplja zajednica i naravno koja u sebe veže fantastične partnere iz različitih domena, ali prije nego što naravno krenemo uvijek treba napomenuti bitne stvari da ljudi ne zaboravljaju da mi ovdje ne pričamo o financijskom savjetovanju, niti gospodin Mladen Vojković, niti ja osobno nismo financijski savjetnici. Sve što govorimo, govorimo iz vlastog iskustva. Netko a, skoro dvije godine, netko malo manje, Uh, I naravno edukacije koje smo prošli kroz sve to skupa da vam damo jednu kvalitetnu informaciju i da vi onda sa temeljem tih informacija koje ćete večeras dobiti možete za sebe napraviti uh, najbolju moguću odluku i da ste svjesni da stojite iza te odluke kao takvi. Jel? To je ono što je jako, jako bitno za znati. Malo ćemo se, e, gospodin Mladen i ja, malo ovoga, loptati onako u jednom, jednoj fazi intervjua, ali evo ja ću početi sa jednim osnovnim stvarima. Mislim da je svima i jasno da i ne trebamo trubiti previše, da svijet se uveliko mijenja i da nešto što je nekoć bilo danas pomalo, što bi se reklo, postaje povijest. Ja mislim da je se to jako ubrzalo početkom stvaranja a, globalne pandemije, odnosno COVID-19 koje je započeo 2020. godine i tada su ljudi možda još više nego ikad postali svjesni stvarno jedne ere e, automatizacije i digitalizacije koja je s jedne strane jako pozitivna, s druge strane ukoliko ne idete u korak s vremenom može biti za neke i ne baš pozitivna s obzirom da će jako puno radnih mjesta nestati na kugli zemaljskoj zahvaljujući digitalizacije, automatizacije, to je s jedne strane pod navodnicima, a je na neki način loše, to je evolucija koja je normalna, međutim s druge strane omogućava, pod navodnicima običnom čovjeku, omogućava svakom stanovniku, ukoliko želi imati pravu informaciju u pravo vrijeme, ukoliko želi ići u koštac ili želi prihvatiti tehnologiju, ići s njom u korak, da može napraviti za sebe i za svoju generacija, ja bih slobodno rekao, nešto u finanskom smislu i u smislu slobode kako vremenske, tako finanske, koje nikada u životu nikada nije imao prilike. Tako da bih rekao da i je za mene pozitivna, a vjerujem da će i za vas i biti ta pozitivna era u kojoj se mi nalazimo. Safir Global kompanija je a, na neki način jedan online web shop sa nekoliko različitih kategorija. Najvažnija kategorija i najveći partner koji se događa u toj kategoriji je blockchain tekno, uh, kategorija sa blockchain tech proizvodima. Nećemo i sada u onu samo edukaciju što je blockchain tehnologija trajalo bi još sat vremena, ali svako malo istražite ili, ili bacite pogled na neke naše edukacije prijašnje. Uh, osim blockchain teka, dolazimo i do Education Tech koja će vrlo brzo biti aktivna s jednim fantastičnim proizvodom i isto tako osim edukacije koja mislim da je ključna i da je cijelo život posebice u novim tehnologijama i da ona puno vrijedi da me neko krivo ne shvati od klasičnih državnih edukacija koje nam društvo nameće. I naravno treća stvar je takozvana health tech jer bez zdravlja teško da možemo bilo šta u životu ovoga imati. Jel? Evo, mladen, znam koliko puta si bio u Dubaju, sama činjenica da Safir Global se može pohvaliti da ima najviši ured na svijetu i to na najspektakularnije zgradi na svijetu, a to je Burj Khalifa, samo sjedište koje će ovako biti vrlo futuristički ured, je radila jedna od najpoznatijih iranskih dizajnerica i samo otvorenje bi trebalo biti kroz koji mjesec daje onako jednu Pozitivnu, pozitivnu, priču a, cijelom ovom segmentu. Pa naravno, to upravo govori o kakvoj platformi se radi, o tome koliko su oni ozbiljno shvatili. Jer Safir Global u principu nije platforma koja će trajati godinu, dvije ili tri. Projekcija je napravljena da ovaj projekt traje, odnosno ova platforma, sljedećih desetljeća, pa ako ne i stoljeća, jer u principu ulazimo u jednu potpuno novu eru, eru digitalizacije i vidimo da živimo u jednom totalno ludom svijetu, evo non stop se svakakve stvari događaju, jako nepredviđene i zapravo ovo je jedna varijanta gdje svaki čovjek može naći neku priliku za sebe. E, sam ured na 147. katu daje još jednu dodatnu, kako da kažem, Um, povjerenje, um, imati ured na takvom mjestu, evo, osobno Daniel, ti i ja smo bili tamo, uh, vidjeli smo kako uopće nije lako ući uh, u Burj lifo kamo li imati ured na 147. katu, to je zapravo kada se otvori, uh, to će biti najveći ured, na, pardon, najviši ured na svijetu u smislu uh, broja katova. Uh, tako da to stvarno daje jedan, jedan, jedan poseban uh, dojam na sve ovo. Oni koji niste bili u Dubaju, super je otić, pa tamo malo vidjeti kako to sve funkcionira. I onda normalno da to daje uh, ono što bi se reklo dodatnu uh, pozitivnu situaciju i sve one koji ćete ikad doći u Dubaji. Dakle, ovo je naš community office za sve nas. Dakle, svi ste dobrodošli i ja vas sve pozivam onog trenutka kad se otvori ured da svakako dođete malo vidjeti kako to izgleda. Slažem se, naravno, evo, kad spominjemo education tax prije nego što krenemo sa najvažnijom kategorijom, a to je blockchain tax, znači riječ je o platformi koja će biti možda već krajem ovog mjeseca, najkasnije početkom idućeg lansirana, riječ je o education platformi koja uči na jedan vrlo jednostavan način, znači komplicirane stvari prevedene onako laičkim riječnikom, znate ima oni puno uh, simpatičnih žutih knjiga u knjižari, ono Google for Dummies uh, i znate onakve neke stvari ja to volim često se našaliti ali to je ono što je naš target jer 97% ljudi još uvijek izvan novog svijeta, znamo da će ući u taj uh, svijet novih tehnologija, nove ekonomije, blockchaina, tokenizacije i svega. I onda imati uh, jedno fantačno mjesto gdje stvarno eksperti, vrhunski uh, programeri, ali na jedan vrlo jednostavan način objašnjavaju tu cijelu priču, objašnjavaju koja je budućnost, kako koristiti, uh, što će se sve događati, da onda i mi shvatimo još dublje i, i važnije uh, cijelu ovu našu priču koju stvara naš prvi provider i naš prvi partner u blockchain teku, a to je Zenik, to daje jednu enormnu, priču. Jel? E sad, Zenik je, kao što sam rekao, zajedno sa kompanijom Ramzik, koja je zadužena isključivo za tokenizaciju, njoj ćemo malo kasnije, dolazi iz blockchain teka, također firma koja je krenula sa svojim sjedištem u Dubaju i naravno kad je napravila firmu vezano za Ramzik, odnosno kompaniju Ramzik koja je vezana za tokenizaciju koja će sprovoditi sve projekte od praktički od samog ideje začetka tokenizacije do lansiranja tog istog projekta na, Zenik, na Zenikov blockchain i na Zenikovu platformu. Iza tih projekata radi stvarno već preko 100 da imate mogućnost da zapošljavate 100 developera uh, u smislu programera uh, za klasični segment je jako, jako teško uh, pronaći, a kamoli za blockchain, znači to su stvarno vrhunski stručnjaci uh, koji imaju iskustvo samih začetaka blockchain tehnologije tamo 2010. 2011. godine. Međutim, ono što je za nas najvažnije i zašto je Dubaj nama jako, jako bitan iz razloga što je jedan od glavnih partnera cijele ove priče, pogotovo Zenika i Ramzika, je jedan od članova kraljevske obitelji Almaktum koja vlada Dubajem već stotinama godina i koji su zapravo stvorili grad iz ničega, iz jednog pjeska. E, mnogi će reći na nafti, ali to nije istina. E, nafta je bila samo jedan manji e, trigger u cijeloj priči, ali napraviti najspektakularniji grad na svijetu, imati viziju a, ispred svih, a, imati, da, imati, mogućnost stvariti viziju sljedećih 50 godina gdje je i ova kompanija nastala da je jednu enormnu težinu i jednu enormnu ozbiljnost. Tako da meni osobno, kada sam prvi put čuo za a bilo što vezano za Zeniki safir bilo je to još davne, slobodno možemo reći davne. 2021. godine u sedmom mjesecu, e, tada nije bilo ničega što ćemo mi danas pričati, bile su samo ideje, nacrti na papirima i možda neke konture. Danas e, mi pričamo nečemu što je već uveliko a pri samom kraju, gdje je 95% cijelog sustava praktički završeno i gotovo. Uh, uz neke dorade to daje jednu enormnu uh, šansu i, i meni osobno je ta, ta informacija tada bila dovoljna uh, jer uh, shvatio sam kakvu ozbiljnost ovu cijelu priču daje jel? tako da mlade evo ne znam kako je tebi tada kada si ti bio nije ni bilo priče o, o kraljevskoj obitelji ali ali definitivno par mjeseci nakon što si se ti uključio i nakon što si postao na neki način aktivni član ove zajednice to dalo jedan ogroman vjetar u leđa evo, ja ću ti reći hvala Bogu da će se jedna ovakva platforma, education platforma, lansirati, jer svaki čovjek zapravo koji želi se educirati o jednom ovakvom malo, malo, specifičnom projektu, imat će prilike stvarno da se educira ne samo o našem projektu, nego o cijeloj tehnologiji. E, kako je to izgledalo pri neki 12 mjeseci, to je stvarno bilo onako <laughs> spektakularno, Dakle, nije bilo činjenica, nije bilo ničega što se može provjeriti. Mi smo jednostavno onako ludo vjerovali ljudima, osjetili smo tu njihovu energiju, osjetili smo tu njihovu vibraciju i doista je čudo što je, sama, što je sam ekosistem napravio ovih 20 mjeseci sve što dolazi i kompanija Ramzi koja je napravljena za tokenizaciju i ludi tokenizacijski projekti koji su napravljeni i nešto što je spektakularno napravljeno u svijetu blockchaina, kriptoindustrija, što niti jedna kompanija nije napravila, to ćete vidjeti večeras, ćete dobiti te informacije. Šta da kažem, nije bilo lako na početku, ali znate kako se kaže, na početku onaj ko krene ima nekakav zalog za budućnost, ali zapravo ono što ja, Daniel, vidim, da smo mi tek prije mjesec dana možda s ovim tokenizacijskim projektima zapravo zaista krenuli sa izgradnjom uh, ovog biznisa ili ovog ekosistema. Tako da svi vi koji ste večeras s nama prvi put, zapravo ste u pravo vrijeme na pravom mjestu. Naravno, sve što si rekao apsolutno, apsolutno stoji i razlog zapravo zbog čega je jedinstveni sustav koji Zeniki Ramzi gradi, zbog čega je toliko partnerstvo ušlo je ta njihova misija od samog starta, znači složiti sve na jednu platformu, apsolutno sve moguće Uh, kvalite, sve moguće dijelove, sastavnice koje su uh, ključne za novu tehnologiju, koje su ključne za običnog čovjeka da može jednostavno participirati i koristiti blockchain tehnologiju sa svim dijelovima koje ona sastoji od vlastitog decentraliziranog noćanika, kartice, staking programa, mjenjačnice, imati mašinu koja producira doslovce novac u digitalnom obliku kroz kojne ili tokene i to je s jedne strane. S druge strane, naravno, to omogućiti i omogućiti tehnologiju da se bilo koja firma, bilo koji projekt može tokenizirati, vidjet ćete o čemu se ovdje radi, je nešto što do sad svijet uh, blockchaina i kripta nije vidio. Postoji naravno puno platformi koje imaju neke dijelove ovoga što ima Zenik, međutim vrlo malo da ne kažem onako, da ne budem bahat, pa da ne kažem da ne postoji ni jedna, ali ja bi se usudio reći vrlo malo uh, postoji platformi koje su krenule opće, u razvitak toga, a kamoli kada sve Zenik završi a, sa krujnom, sa, ajmo reći, krajnjim a, dometom, a to je vlastita decentralizirana minjačnica koja je nešto što kriptosvijet ne bi, nije još vidio, će biti stvarno nešto što do sad stvarno kad pogledaš da je sve na jednom mjestu nešto što je fascinantno. Jel? Ja ću se samo malo referirati, neću danas ići previše u tehnološke stvari, jer ćemo se ipak više baviti projektima tokenizacije da shvatite koja je snaga i koja je veličina, ali velim, samo ako uzmete jedan manji segment, evo uzmite jedan, jedan dio ovog cijelog ekosustava, to je naš decentralizirani novčanik koja je zapravo aplikacija koja za sad radi na Android verziji, znači na Android telefonima, ja vjerujem da će uskoro a, imati i dozvolu i da ćemo vrlo brzo dobiti zeleno svjetlo i od Apple-a. A, oni su malo specifični jer su zatvoreni sustav, potpuno centralizirani, pa je onda malo im, duže vremena treba da jedan decentralni sustav prihvate u svoj centralizirani a, šalu na stranu, ali jedna aplikacija koja ima u sebi mogućnost pohranjivanja valuta, koja ima u sebi mogućnost promjene valuta kroz svoj swap ili minjačnicu, koja ima mogućnost da jednim klikom vrlo skoro možete napuniti svoju Mastercard karticu i koristiti svoja kripto sredstva bilo gdje u svijetu, koja ima mogućnost da sve što su vaše mašine koje proizvode, što mi često kažemo u narodu novac, odnosno proizvode različite kojne ili tokene, ovisno o projektima kojima vi sudjelujete, da možete jednim klikom ih povezati da imate sve na jednom mjestu, sve te valute, da imate decentralizirani messenger kao jedna od stvari koja do sad niko nikada nije uspio napraviti znači da imate vlastiti WhatsApp koji nije centraliziran to znači da se ne spremaju poruke, slike, videa, dokumenti negdje na centralnim serverima koje svatko može doći do toga mislim ovdje na vlasnike nego imate to sve iskupa izgrađeno na blockchainu znači da nitko tim procesima ne upravlja niti ih kontrolira Uh, to je zato je ta riječ decentralnost nešto što je najključnija riječ uh, već ovih godina a narednih 5 do 10 godina će biti najvažnija riječ kada je riječ o financijama i da kroz jedan messenger možete uh, vrlo brzo znači u narednih uh, ja bih rekao mjesec dana uh, možda nešto malo manje znači stvarno će raditi fantastično da možete jednim klikom evo i ja recimo razgovaramo i četamo o, o nekim stvarima i mogu mu jednim klikom poslati bilo koju vrstu digitalne valute, da li je to kriptovaluta, da li je to neka neki token iz tokenizacijskih projekata, to nešto što stvarno nikada svijet nije vidio, niti u klasičnom segmentu, u klasičnim aplikacijama, a kamo da bi to sve skupa postojalo na blockchainu. Mlade, ne znam kako ti doživljavaš, ali ja jedva čekam da ovaj Nomo app koji mi kao beta useri za sada koristimo u, u, većem dijelu funkcionalnosti da to uskoro bude live za cijelu, za cijelu ostatak ljudi. Mislim da će to dojeti jednu nevjerojatnu pomanu u pozitivnom smislu. Pa normalno da danas jednostavno tako komuniciramo da smo svi vezani za Whatsapp, Viber i razne, razne messengere. Međutim, ono što je interesantno da svi ti, sve te aplikacije na neki način su centralizirane što znači da mogu biti pod nekakvom kontrolom, pod nekakvom regulativom. Ono što je naša prednost, naše aplikacije, što je apsolutno napravljena na decentraliziranoj platformi, što znači da niko ne može zapravo, znači takozvani peer-to-peer varijanta, odnosno kad nešto šaljete osobi, bilo da je poruka, bilo da je financijski asset, bilo da je bilo što drugo, samo ta osoba zapravo može imati, dobiti tu informaciju. I u istinu, kada ove informacije izađu vani, kada sve bude spremno, ja vjerujem da će naš community narasti za nekoliko miliona članova samo na bazi našeg aplik naše aplikacije, koja je besplatna, znači koju svako može koristiti praktički u svim zemljama svijeta. I normalno onda da će se i neko ko samo tu aplikaciju skine zapitati okay, šta je esencija, od čega se sastoji taj ekosistem, u kom pravcu uh, se cijela priča razvija. Tako da je to uh, jedno, jedno nevjerojatno uh, ono što bi se reklo, dnevno sredstvo koje svi koristimo. Tako da, tako da ovaj, uh, svakako poseban alat. Naravno, na, ja jedno čekam jer to će pridonijeti jednom enormnoj količini korištenja same aplikacije i naravno, to onda u, u konačnici povećava i potrebu za korištenjem Zenit Coina, jer je oni u pozadini svih tih, a po reći, alata koji na njihovom sistemu se ovoga slaže, tako da je to nešto što je stvarno ovoga će donijeti u konačnici i povećanju vrijednosti Zenit Coina, što je i tekako, i tekako važno. Apsolutno, apsolutno se slažem s tobom, apsolutno. Daniel, samo da vidimo te, možda si kameru slučajno ugasio, tako da... Da, ispričavam se, ispričavam se. Uh, ono što je jako bitno zapravo u cijeloj priči je da uh, druga stvar koja je naravno važna je ZENIC swap, znači ima dvije funkcije unutar same NOMO aplikacije i unutar stranice koja je na swap.zenic.net, znači naš ZENIC swap ili zenik uh, minjačnica uh, u onom prvom koraku radi na uh, ZENIC smart chainu, znači to je jako, jako bitna stavka jer ZENIC smart chain uh, ih je takvih... Uh, alata od blockchaina samo devet u svijetu. Prema tome to daje jedno enormnu potencijal i samo kad pogledate koliko su transakcije brze i koliko su jeftine, Uh, to u svijetu kripta ne postoji. Kad to ljudi pomalo budu sve više i više koristili, shvatili da će jednu enormnu težinu, ali Zenik su opet tek prvi korak ka našem pravom decentraliziranoj mjenjačnici koja će, na kojoj ćete moći zamijeniti bilo koju vrstu kriptovalute sa bilo kojeg blockchaina, nevezano na kojem je izgrađeno, jer Zenix Swap funkcionira isključivo sa Tokenima koji su izgrađeni na Zenix Smart Chain, ali poznavajući kvalitete Zenix Smart Chain i poznavajući kompatibilnost sa Ethereum koji je najveći smart chain do sada, a, mislim da će biti jako, jako puno koji će biti izgrađeni na toj cijele priči. A svaka transakcija, svako korištenje Zenx Smart Chain, bilo financijska transakcija, bilo transakcija u smislu kreiranja novog tokena, a, na neki način spaljuje, što bi mi rekli određenu količinu zeni Coina koja je onako u startu već limitirana, znači konstantno ju smanjuje, što znači da čega ima sve manje i manje, a počinje biti potreba za njim sve veća i veća, naravno cijena ide prema gore, to je logična matematika, ne treba zato biti spreman, ne treba biti previše ovoga pametan zato, Neću vas ovdje previše gnjaviti jer bi trajalo jako puno vremena, pa ću NFT malo preskočiti. Mladen je definitivno jedna od esencija, naravno i Zenik Hub, uređaj koji je srce cijele priče, koja osim što je uređaj za validaciju svih transakcija na Zenik blockchainu, ujedno je i naša privatna banka. Znam da ga imaš već od prvih dana i da je čekaš kada on bude zaživio svoje pune funkcionalnosti. Pa da, to je stvarno uh, jedan fenomenalan uređaj uh, gdje možete zapravo uh, imati potpunu kontrolu na svim svojim uh, digitalnim uh, ili valutama, ili vrijednostima, ili ono što bi se reklo na engleskom jeziku esetima vrijednostima. Ono što je specifično kod njega da se on ponaša, znači, i ko bankovni račun, ali i ko SEF, dakle, nemoguće ga je probit. vrlo je uh, siguran, ono što bi se reklo, ne može ga niti jedan, zato što cijeli sistem na kojem je on napravljen je takozvani Linux verzija, dakle, nije... Uh, nije uvezan na bilo koji način u, u bilo kakvu varijantu uh, klasičnog uh, sistema, dakle nije povezan ni sa Windowsima ni sa ničim, on je totalno uh, jedan decentralizirani model i ono što bi ja svakome preporučio, uh, a u isto vrijeme on je i node, dakle na neki način generira, to ćete kasnije vidjeti, uh, Zenicoin, uh, jedan fenomenalan uređaj koji je otprilike njegova cijena koštanja, vidjet ćete, to je ko uh, iPhone, a donosi benefit. Tako da to je ono što je ključna stvar na više nivoa. Zašto govorimo o toj mašini, vidjet ćete i, i verziju mogućnosti in-house kao o mašini koja štampa novac, zato što mnogi koji su kretali kroz bilo koju vrstu želje jednog dana imati uređaj koji minta, odnosno koji majna Bitcoin, rudari Bitcoin, to je često poznata riječ rudarenje, pa su mnogi mislili da treba kramp uzeti i ići u rudnik, međutim rudarenje je zapravo prevod od starije tehnologije koju koristi Bitcoin, kako se Bitcoin stvara, a to je mining. Međutim, za to treba imati jako uh, moćne kompjutere sa jakim grafičkim karticama kojih morate svake dvije godine obnavljati je, naravno, postoje zastarila tehnologija koji koristi jako puno struje, a, velika potrošnja električne energije, zato su većina a, rudnika za rudarenje Bitcoina, pod navodnicima rudnika se nalaze u Kini, a, I naravno, sama a, blockchain tehnologija je jako spora i Bitcoin je onako, što bi se rekli, a, zastarijeli all-timer, I kad to usporedite sa onime što je zenik stvorio nakon, naravno, već skoro... 12 godina razvoja blockchaina što je normalno, znači Bitcoin je praktički dial up internet, a Zenik community minting i tehnologija koja koristi za stvaranje kako vlastitog Zenik coina na svom blockchainu, tako i svih tokena, tokenizacijskih projekta koji oni odluče staviti na svoj Zenik hub uređaj ili in-house verzija, praktički predstavlja 5G mrežu uh, u internet smislu. Jel? Tako da je jedna tehnologija koja je nevjerojatna, i koja daje enormne kapacitete i enormne mogućnosti sa vrlo velikom brzinom prijenosa transakcija prijenosa podataka uh, i naravno sa vrlo vrlo malim troškovima korištenja bilo koje vrste električne energije ili bilo čega drugoga jel? i to je ono što je jako jako bitno zašto pričamo i zašto toliko stavljamo akcent na tokenizaciju pa zato što će ona jednostavno zamijeniti nekadašnji ili ajmo ja reći sadašnji a, tržište dionica. Znači, a, tržište dionica je jako, jako veliko, jako moćno u svijetu, iako samo četiri najveće vladaju i doći mogućnost da budeš iz lista na Njorškoj, Pekinškoj, Londonskoj ili ili e, burzi je naravno najviši doseg neke kompanije kao takve. Međutim, ima jako puno limita, ima jako puno ograničenja, ima jako puno centralnosti i puno procesa i puno middlemana koji su unutar cijelog tog dijela. Tokenizacija je nešto što omogućava bilo kome a, pretvaranje a, vrijednosti, pretvaranje imovine, da li fizičke, da li digitalne, da li virtualne, da li intelektualne imovine, u digitalno preko blockchaina i najtransparentniji način i odnos između onoga koji nudi svoje usluge ili svoju priču ili svoj projekat ili svoj udio u imovini a, i onoga koji naravno koristi. Tako da koliko je tokenizacija velika, Vladine, mislim da nismo ni bili svjesni na samom početku da otvaramo jednu potpuno novu epohu ekonomije. Evo, evo ako ja ću ti, Daniela, reći neko, neku, moju impresiju. Dakle, ja od kad sam počeo na neki način, od kad sam ušao neki ozbiljan život, jer obično kažu da startate u život onog trenutka kad dođu prvi računi na vaše ime, onda moraš preuzeti odgovornost i ono, zakoračiti u život. Ja sam od uvijek sanjao tome Ka, ono, da je doći sad do nečega, do nekakvih informacija u pravo vrijeme. Dakle, što je zapravo platforma Safir? Platforma Safir daje svojim članovima, pazite, besplatna platforma, daje svojim članovima mogućnost da do pravih projekata dođu u, ja bih se usudio reći, ne u pravo vrijeme, nego prije pravog vremena, dok ta informacija nije otišla u mainstream. I e, sama tokenizacija, dakle projekcije su ovdje stvarno spektakularne, znači to će biti najveće tržište na svijetu jer e, danas ako gledamo cijeli blockchain, blockchain tržište je jedan trilijun, ovdje pričamo o 26 trilijuna u sljedećih nekoliko godina, znači to biti do 27. ili do neke druge, apsolutno nebitno, odnosno pardon 24 trilijuna. Tako da je to spektakularno šta se zapravo ovdje nudi i ovaj, ja jedva čekam, eto, pogotovo da krenemo baš ono što bi ti rekao, medija stres vezano za projekte, ali projekti su stvarno fascinantni, dakle spektakularni. Ono što je bitno, naravno, shvatiti je, esencija ovog projekta je zenik Hub, jel? Ja. ZENIC Hub je uređaj, bilo, ovaj koji je pričao mlade na fizičkom uređaju koji jednokratno platite 1998 eura, koji, osim što minta Zeni Coin, on, naravno, ima i sve ostale funkcije, znači, vlastite banke, mijačnice i tako dalje i tako dalje, da ne idem sad sve detalje. Međutim, postoje i takozvani in-house hubovi, odnosno online procesori, koji možete kupiti do 256 komada po jednoj osobi, to daje naravno razlog zašto je ta cijela priča decentralna, i koji stvaraju Zenik coin. Međutim, on nije samo razlog stvaranja Zenik coina, uh, iako i danas, bez obzira na relativno mali minting uh, faktor koji se događa, on stvara esenciju svih tokenizacijskih projekata koji se mogu na njega nadograditi. Vidjet ćete, mi ćemo danas proći kroz kratko koliko možemo kratko, a, kroz otprilike a, čini mi se pet tokenizacijskih projekata, znači da svakom dao pet minuta, neki će biti manji, neki malo više. Vidit ćete iz kojih sve industrija, ovdje pričamo i pričamo o realnim projektima, neki koji su vrijedni nekoliko desetina miliona eura, neki koji su vrijedni potencijalno nekoliko milijardi eura. Znači pričat ćemo o nečem stvarno moćnom i tu je esencija cijele priče, i danas, bez obzira na minting faktor, vi možete očekivati otprilike nekakvih 1900 do 2000 kojena u narednih, kao što vidite, najveća količina će doći u prvih četiri godine. I ukoliko uzmemo samo za primjer da imamo uspjeh posto onoga što je Ethereum napravio, to znači da Zeni Coin sa svim svojim mogućnostima ima potencijal vrijediti 50 dolara. To ne kažem da će biti za godinu dana, niti da će biti možda za dvije godine, možda bude. Međutim, uvijek treba gledati ovaj projekat u long termu. Znači, nešto što je danas, kao što ste vidjeli projekt tokenizacije do 2027. Tako i ja otprilike uvijek gledam 5 plus godina, zato što je to dovoljno vrijeme da se mogu stvari neke vidjeti i da se da šansa projektima da uspiju. Ja. To vam je isto stvar kao da pričamo o Bitcoinu 2012. kada je krenuo, košto je oko dolar, 2014. je već bio možda 500 ili 600 dolara, sad nemojte me držati za riječi, to bi bilo 500-600 puta na vašu investiciju, to je normalno, enorman novac, to nije bilo ništa, kamo je došao 2021. godine ili 6-7 godina kasnije. Jel? Tako da ja ne kažem i ne tvrdim da će se dogoditi a, mogućnost da jednog dana Zeni coin bude nekoliko nula, nije, nije niti is, ne isključeno. međutim a, ja osobno smatram da u narednih 5 godina je ovo realna pretpostavka. Garancije nema za ništa, ali je ovo realna pretpostavka sa pozicija tehnologije iz pozicije kvalitete tehnologije koju Zenik ima spram drugih konkurenata na tržištu. E sad, ono što je ključno, da vam ispričamo četiri, odnosno pet, jer je peti lansiran prije otprilike malo manje od, ili ajmo reći malo, točno dva tjedna CCA, ali prvi projekat koji je vezan za samu tokenizaciju je projekt Avinok, iako on nije u onom segmentu da se minta kroz Zeni Hubove, on ima jedan drugačiji model kroz stekanje, odnosno kroz oročavanje Avinok kriptovalute koja se događa preko naše NOMO aplikacije. Ali imamo neke novitete, čisto onako malo da dobijete, s obzirom da smo imali prilike komunicirati da se neke stvari događaju upravo ovih dana, trenutno što se tiče avinog projekta i nekako se priprema jedna mini eksplozija, onda bi bilo jako a, mudro da barem damo jednu esenciju informacija, onda naravno, vi ćete sa vašim ljudima malo dobiti i više konkretnih informacija. Imat ćemo i, i posebne e, webinare i posebne alate za svaki tokenizacijski projekat, jer svaki zaslužuje posebnu pažnju. Ja Vada ne vjerujem da se slažeš sa mnom oko toga. Ma, apsolutno. Ovaj, evo, kad gledamo ovako da je kompanija pet različitih industrija uspjela tokenizirati, dakle, avio industriju, ovo ovaj, je jedan dio avioindustrije, mislim, to je stvarno spektakularno. Tako da, apsolutno svaki projekat, zaslužuje uh, malo pažnje, tako da evo možemo možda malo o u koje tri rečenice reći. Da, pa evo Avinok je e, praktički, e, ajmo reći booking.com ili Uber model platforma sa svojom platformom koja se naziva VU, koja je prvo digitalno rješenje koja će omogućiti jednostavnim klikom i u nekoliko transakcija mogućnost spajanja privatne avioindustrije sa brokerima, odnosno sa onima koji e, traže takve vrste usluga i letova za svoje komitente, odnosno za svoje klijente. Jer do sada u privatnoj avio industriji koja je teška oko 15 milijardi dolara na nivou godine nema digitalnog rješenja. Nema nikakve vrste digitalnog rješenja, postoje klasično nazivanje, zvanje, telefoniranje i to traje jako, jako dugo. A Avinok je zajedno sa svojom VU platformom napravio upravo takvo rješenje. Izgrađen je kao RC20 token, znači izgrađen je na Ethereumu, jer tada Zenika nije bilo. Vidite i sami da je izlistan na kojem market capu već je negdje na 260. mjestu od 20.000 kriptovaluta što mu daje jako, jako veliku snagu. Izlistan je na puno različitih decentraliziranih i centraliziranih mjenjačnica. i uskoro ono što nas najviše veseli prelazi i događa se migracija avinog tokena na Zenix Smart Chain i to, kao što sam rekao, najkasnije što smo dobili neku informaciju u narednim tjednima, ajmo to tako reći, neka uzmemo mjesec dana od danas, nećemo puno pogriješiti i u tom trenutku je avino će biti izlistan i na Zenix Swapu što daje jednu enormnu težinu, jer samo kad pogledate kolika količina transakcija Avinoga se događa, i kada bude izlistano na Zenixu, to će indirektno utjecati i na sami uh, vrijednost Koina. Da sad ne idem previše u detalje, ali evo, čisto da dobijete dojam koliko je teška jedna avioindustrija, znači teška je već više od automo automobilske i farmaceutske industrije zajedno, ali posebno sam danas dva slajda uh, otvorio čisto da dobijete dojam prvo da Avinog želi ući u cijelu avion industriju u budućnosti. Sada je kroz biznis aviaciju, jer imaju svoj lojaliti program, imaju svoj crypto payment u suradnji sa Zenikom, imaju svoju V platformu. I vidjet ćete, ako malo zbrojite 2 i dva, možda i neke poveznice sa nekim drugim projektima koje ćemo danas pričati i gdje je Avinog u tom dijelu može i tekako sudjelovati. Sad pogledajte samo jednu činjenicu koja je vrlo realna i koja se može dogoditi. A to je Avinok, je trenutno ovaj malo stariji slajd, nije 23 centa, nego je 26, on konstantno zapravo raste, mladen to je jedna od, kad pogledamo od svih projekata, jedna od valuta koja je najmanje gubila na vrijednosti u svim mojim ludim vremenima kripta koji su se događali zadnjeg dana. Pa zato što ljudi koji, koji imaju Avinok su svjesni potencijala, tako da jednostavno ne žele s njom trgovat, žele je sačuvat, odnosno ja osobno, imam dosta avinog tokena, tako da ne želim ih prodavati i jednostavno vjerujem da da sve ono što rade, da će se materializirat jako, jako puno u sljedećem periodu vremena. I sad, zajednica može jednim jako jednostavnim aktivnostima koje već i provodi a... Po pomoć zapravo marketingu Avinoka platformi da ga podigne u vrijednosti na jedan dolar što bi značilo danas četiri puta više nego što vrijedi. U tom trenutku zapravo otvarate jednu lavinu, ono kako bi se reklo snježnu kuglu otvarate jer u trenutku kad uđete u top 100 izlistan na coin market cap, u top 100 kripto projekata, tada ste jako jako što bi rekli u tenisu kad si u top 100 igrača svijeta, onda si u okrilju javnosti, onda si pod okriljem, Uh, što bi se reklo i mnogih drugih kanala i programa i onda ovaj rast uh, više nije tako nemoguć. Ali sad, evo čisto što se može dogoditi, pričali smo par puta, znači samo zamislimo činjenicu da SAFE zajednica ima negdje oko blizu 700.000 članova, kada bi u nekom relativnom uh, vremenu, da li je to pola godine, godinu dana, tri mjeseca, nebitno koji, se dogodila kupnja uh, 200.000 članova po samo 100 eura vrijednosti danas, Avinog tokena, upravo bi se dogodilo ta situacija da bi Avinog otišao na četiri puta veću vrijednost i tada bi se pokrenula lavina. Ali ja još jedan kratki slajd pokazati što to znači kada pričamo o stejku evo ovdje slajd pokazuje vrlo jednostavno što znači imati Zenike aplikaciju i što znači biti član Safira, vidite da su duple naknade, duple dupli, duple kamate u pozitivnom smislu na stejkanje avinoka, da li ste član Safira ili samo ste skinuli novu aplikaciju i ovoga ne, nemate nikakve poveznice sa Safirom jer na 10 godina imati 100% više avinog tokena ili 50% velika razlika i sad evo otprilike, znači 100 eura danas iznosi nekakvih 400, ajmo reći 400 tinjak avinog tokena po ovoj cijeni od 0,24 eura ili 0,26 e, dolara. E, vi znači s mogućnošću da ona u, u 10 godina napravi vrijednost od 10 eura što je jako, jako realno nije nemoguće, nije nekakva e, znanstvena fantastika. To znači da bi vaših 100 eura Uh, u deset godina imalo potencijal vrijediti 8700 eura. Prvo zato što bi imali duplo veći broj tokena, pa kad bi to pomnožili puta 10 eura, došlo bi do te brojke. To je onako poprilično moćna matematika, 87 puta imati veću vrijednost, to daje jednu strahovitu šansu, a nisu, što bi se reklo, neke Himalaje koje bi se trebale uh, popeti i doseći da se to napravi. Evo ovako jedna interesantna stvar, toliko, toliko zavinog za danas. Što dalje? Kojeg ćemo dalje uh, iz iz kutije izabramo koji projekt mlade, Možda mislim? možemo malo pričati o Sidiju uh, Regardless oni su na neki način krenuli uh, u isto vrijeme i spektakularni projekti, jedno je prvi tokenizirani uh, projekt nekretnine, drugo je prvi tokenizirani uh, filmski projekat, tako da dvije račite industrije, mislim, fantastično. Evo, možeš malo oko Sidija, ako hoćeš ili hoćeš više regardless, evo, da me malo rasteretiš, Što ti više paše? Pa sve jedno. Mislim, evo, mogu ja par stvari o Sidiju. Može da, da, pa da Ono što je fascinantno, taj projekat se već počeo graditi, znači, već se počeo raditi. Jedno, znači, ovdje vidite informacije šta se zapravo tu stvara, šta oni zapravo rade. Oni rade jedan mini grad. Ajmo to tako nazvati, jer Gracije sjedište ove, kako se zove, četvrte industrijske revolucije u jednom dijelu, odnosno ne samo blockchain industrije, nego dosta tih tehničkih stvari se odvija u Gracu, odnosno ovih, ove, ove zadnje tehnologije. I ima jako puno ljudi zapravo i širom svijeta koji dolaze u Grac odrađivati poslove, raditi za određene kompanije i oni su prepoznali zapravo jedan fenomenalan poslovni model gdje u biti grade stanove za rentanje. Naravno, nisu to samo stanovi za rentanje, tu su i restorani, i kafići, i shopping centri. Ono što je interesantno da je popunjenost na godišnjoj razini preko 95% jednog takvog objekta. I sad, šta je zapravo CD token? CD token je ništa drugo nego vi na neki način ulažete u nekretninu kroz kupovinu master nodova, kasnije ćete vidjeti, i na neki način imate profit od svega toga što se događa na bazi cijeloga projekta. Ono što isto je isto interesantno da svako od vas, kad je u blizini Graca, može otići tamo, može vidjeti što se događa. Cijelokupan projekat je težak, oko 20 milijuna eura već vrijednost zemljišta sa restoranom koja je napravljena tamo negdje 6 milijuna eura znači to je već, već postoji e, i on taj projekat je dosta dosta limitiran tako da mislim ne samo to nego svaka sljedeća tokenizacija bilo koje nekretnine ovo je tek početak Uh, radit će se po istom principu na koji je napravljen CD token, jer ipak pričamo o tokenizaciji u jednoj uređenoj zemlji, dakle Austrija je jedna od najuređenijih zemalja na svijetu. Ja bih se usudio reći po pitanju bi birokracije, jedna od najkompliciranijih zemalja svijeta. I sad pazite, kada se tu uspio tokenizirati jedan ovakav projekat, to znači da nam je otvorena vrata za cijelu europsku unik, za cijeli svijet, a samo posjedovanje CD tokena za sve vas sutra znači benefit za, na svim projektima koji će doći. I to je razlog zašto sam ja kupio ovaj puno master nodova vezano za CD token. Da, stvarno je jedna ne, nevjerojatna ovoga priča. Ja vjerujem da ćemo vrlo brzo imati malo i detaljnijih informacija imat ćemo jedan poseban call sa samim vlasnikom a, CD projekta. Uh, gospodinom, uh, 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 gospodinom Zigfriedom. tako da eto, naš, naša zajednica će itekako imati stvarno super informacije ali sama činjenica da je jako limitiran projekt, odnosno um, u smislu da je samo 40 tisuća hubova će moći biti distribuirano, koji će stvarati uh, sami CD token daje jednu urgentnost, s obzirom da ih neće biti jako puno na, na, u opticaju kako bi se rekao, ali u ponudi. Slična je stvar i sa Rigarlesom, bio si mladine u Dubaju, zajedno smo bili skupa, kada smo imali na neki način premijeru, imali smo tu jednu čast na jednom gala eventu u Dubaji Kinima, u Dubaji Sinestaru, ja ga tako nazivam, mogućnost pogledati cijeli film, znači sama činjenica da može se prvi puta u imamo tokenizaciju jednog filma koji je praktički jedna autobiografija u skoro u 100% iznosu istine, o jednom fantastičnom čovjeku, ali kad pogledaš film, daje jednu nevratnu težinu jednu enormnu poruku. Pa da, ra radi se o jednom uh, specifičnom filmu i ja bih se usudio reći da nije mogao biti bolji projekt uh, za prvi tokenizacijski projekt ovakve industrije, upravo takav, zato što zapravo industrija kojom se mi bavimo, to je industrija preporučiteljskog marketinga i u principu sales industrija. I Šta zapravo film govori? Film govori o tome kako je jedan čovjek, uh, u početku je pričao malom dečku koji je iz Turske došao u Njemačku, inače radi se o turskoj filmskoj industriji koja je poslije hulivudske najveće na svijetu, uh, jako uspješan producent koji je preko 30 godina u filmskom biznisu sa top uh, glumcima. Ja vjerujem da ljudi koji prate Sapunice mogu vidjeti uh, o kojim glumcima se radi, ali zapravo ta autobiografija priča o uspjehu, o tome kako je čovjek iz ničega, ono što bi se reklo from zero to hero, znači od ničega postao multimiljoner uh, u sales branši, u, u branši preporučiteljskog marketinga i uh, ono što je fascinantno, ja gledam to kao neki potencijalni investitor u sve stvari, Uh, danas branša o kojoj pričamo broji negdje oko 200 miliona ljudi koji se time bave. I sad zamislite da svaka osoba samo jednom pogleda taj film, a ja ću ga pogledat sigurno jedno 50 puta, jer me zanima svaki segment uh, uspjeha tog čovjeka. Inače, taj gospodin je i dio uh, naše community-a i sad zamislite koja je to fenomenalna promocija za Safir. Uh, koliko se zapravo, ovdje si vidio, ovdje smo pričali o Top Gunu, koliko je puno a, trebalo investirati možda u a, ovakav film, znači priliko oko 100 milijuna je koštao Top Gun i sa nekakvim a, projekcijama 1,5 milijardi. Ono što je kod Sidija još pardon, kod regardless sa da je film napravljen, dakle svi koji kupuju token zapravo kupuju finalni proizvod, znači koji praktički sad evo nažalost se dogodila situacija kakva se dogodila u Turskoj tako da će te premijere biti malo odgođene, ali evo danas smo dobili informaciju da će vrlo brzo uh, novi timeline uh, gala večera i svega biti napravljen, tako da ćete vidjeti, ali evo ovo je recimo uh, samo uh, ugovori sa zemljama koje su potpisane za distribuciju, tu pričamo o mega tržištu, ja mislim negdje preko 3 milijarde ljudi samo živi u ovim zemljama, plus 200 milijona ljudi koji se bave ovim poslovima. Dakle, nevjerovatan potencijal, ali vrijednost toga nije samo u, kako da kažem, u filmu koji će biti pogledan, nego zapravo u cijeloj producentskoj kući koja će kasnije producirati druge filmove, koja će raditi serije i tako dalje, i tako dalje, i tako Sad zamislite da sutra jedan Tom Cruise odluči tokenizirati svoju Mission Impossible, ne znam, sedam i da svi vi koji imate regardless tokens ste na neki način nalinkani i na taj tokenizacijski projekat. Tako da vrlo, vrlo interesantna, vrlo interesantan potencijal, ali sad opet dolazimo do nekih vrlo zanimljivih projekata, pa evo, možemo krenuti dalje. Da, sve, onako, bolje, skačemo. sve bolje i bolje, sve bolje i bolje. <laughs> skačemo sa industrije na, na, na građevinu, pa onda s građevine na medije. Ovoga, onako držimo ljude na izvjesnosti, što je sljedeće, je. Pa sljedeće Dalje, opet, to je fascinantno To je fascinanto. Yes, znači, da jedan projekt gdje možete investirati u nekoliko grana. Znači, to je disperzija rizika. To je stvarno fascinantno to je, to, je, to je spektakularno. Da, jedna jako dobra informacija i jednu dobru analizu ovoga je dao naš Saša Ilić rekao je koja razlika između špekulacije i investicije špekulacije kad imaš zapravo samo jedan projekat i onda špekuliraš o njegovoj mogućnosti i njegove vrijednosti a investicije kada si napravio diversifikaciju svoje a svoje zapravo investicije. Znači, to onda pričaš o pravom investmentu, jel? znači, kada si na neki način razdijelio svoj, a, svoj portfelj na nekoliko, a, na nekoliko grana i, i držiš ih na nekoliko različitih mjesta, to da je zapravo riječ o pravim investiciji, to je ono što Zenik i Safir omogućavaju s ovim tokenizacijskim projektima. Ali ako mislite da ste vidjeli sve, čekajte, niste vidjeli najluđe stvari prije nego što pokrenemo, vjerojatno i mladinu meni, osobno najdraži projekat, ali ono što se lansiralo prije dva tjedna ne može nikako ostati, što bi se reklo, da čovjek ostane bez, bez ikakve emocije, jer je to nešto što je spektakularno, znači riječ je o tehnologiji, malo ću ubrzati neke stvari, da sad ne idem sve previše u detalje, znači riječ je o dron tehnologiji, koja će u budućnosti vršiti kargo prijevoz, svojim dron letjelicama koje e, spadaju u neku, neku mogućnost koju do sada klasični svijet nije vidio jer ako pogledate što se sada na tržištu nudi znači ako pogledate klasične avione koji naravno imaju veliku autonomnost i veliku mogućnost dosega u smislu kilometara međutim najveći problem im je da trebaju odnosno da trebaju opremu trebaju aerodrome treba i cijeli sustav ne mogu sletjeti na livadu bez ikakve kontrole s druge strane imate helikoptere koji imaju malo veću tu autonomnost u smislu gdje će sletjeti i na koje mjesto međutim još uvijek nisu ni izbliza toliko brzi niti izbliza mogu toliku količinu kilometara pre prevaliti a još uvijek ekonomski nisu do kraja isplativi jer je ogromna potrošnja goriva koju koristi jedan helikopter klasični dronovi koji do sada u svijetu postoje su u pravilu na propelere, znači relativno su spori sa relativno malim dosegom i ne mogu isto tako što se tiče neke težine, ne mogu ni bliza prenositi nešto što je e, teško. I sada dolazimo do Tupan Aircrafta, znači to Tupan Aircraft kompanije koja je napravila nekoliko uh, dronova, nekoliko modela, ali Tupan 300 je prvi dron koji je već operativan, koji radi, koji leti, koji će se vrlo brzo na sajmovima, posebice u Ujedinjenim Arabskim Emiratima, ali diljem svijeta prikazati. Prvi dron na mlazni pogon, prvi dron koji ima uh, mogućnost uh, Uh, praktički letiti ovisno o kojem modelu je riječ skoro kao jedan zrakoplov, kao jedan avion po brzini na toj istoj visini ako ima mogućnost da sleti i poleti sa bilo koji mjesta jer ima tu vertikalnu uh, spuštanje i podizanje, znači kao helikopter a ponaša se kao avion znači ne treba nikakvu pistu za poljetanje ne treba apsolutno ništa što je nevjerojatna stvar i sad samo kad pogledate mogućnost djelovanja jednog tupan cargo aircrafta od kompletne medicine i kompletnog suporta cijelom medicinskom sustavu. Jel? Znači, od prenošenja bilo kojih vrsta instrumenta, suplemenata, opreme iz bolnica, da ne govorimo o drugim stvarima, o transplantaciji i prenosu organa koja je strahovito, strahovito zahtjevno i jako, jako traženo. Jel? od mogućnosti suplaja i dostave hrane i svih suplemenata na različita nedostupna područja. S obzirom da kompanija dolazi iz Brazila, a malo ćemo se vezati na zadnji projekat vezano za samo Amazonu, znate i sami koliko je Amazona nepregledna, ogromna i u mnogim segmentima nedostupna, a koliko ljudi tamo živi. Jel? Od zašte granica, od bilo koje vrste klasično kargo dostave, znači jedan DHL, jedan Overseas Express, jedni veliki giganti, koji danas imaju u svojim portfeljima nekoliko desetina, nekoliko stotina aviona za prijevoz kargo dostave i pošiljaka, jednog dana ne bi se čudio, a i to vrlo brzo, da imaju tupan dronove u svom portfelju i da koriste upravo takve letjelice za kargo dostavu na mnogim mjestima koje omogućava njihova usluga. Do spašavanja u nedostupnim područjima od planinskih do bilo kojih drugih vrsti, detekcije požara, nadzora bilo koje vrste naravno suporta na, na, na samim morima znači brodovima naftnim platformama u segmentu poljoprivrede jer dron može ne samo da može spustiti paket on može ispuštati znači može zasijavati može raditi oprašivanje ili bilo koje druge aktivnosti koje su bitne za poljoprivredu znači enormne su mogućnosti tako da kad to pogledate ja znam da mnogi misle da mi danas pričamo o science fiction ili da se možda vratili ono, sa onim DeLoreanom poratak u budućnost, ali to postaje praktički mladine na naša realnost i naša stvarnost. Pa znaš što je Daniel fascinantno? Evo ja recimo o ovoj industriji pojma nemam. Uh, samo sam shvatio da ovaj dron ima fenomenalne performanse, da može letiti 850 km na sat, da mu je range 1200 km i da konkurencija praktički nije ni blizu. I sad zamisli, nas dvoje iz jedne male Hrvatske, ti iz Zagreba, ja iz nekog Zadra, mi možemo investirati u ovu tehnologiju dok njena proizvodnja praktički tek počinje. Znači, da li je to bilo moguće prije pet ili deset godina, da neko sa, karikiram, par tisuća eura, može postati na neki način suvlasnik ovog projekta, jer vidit ćete, spektakularna je ponuda, evo to je meni fascinantno. Da, stvarno, stvarno zvuči nevjerojatno, ali da vratimo vrijeme, svi, svi bi htjeli uh, biti dio jednog projekta Tesla ili jednog SpaceX-a ili bilo čega drugoga, danas imate tu varijantu. Sada pogledajte samo kargo segment koliko je težak, znači na nivou, na nivou ovoga, godišnje od 2021. godine 175 milijardi dolara samo prijevoza kargo avionima. Sama dron uh, industrija je teška, skoro 50 milijardi dolara, Uh, prema tome to daje, to daje jedno enormno, enormno potencijal i ono što je jako, jako bitno da vi uh, sa kupnjom tehnologije vidjeti ćete kako, na koji način participirati u većini ovih projekata. Vi ovdje praktički kao da imate, znači nije klasična dionica, ali kao da imate zapravo dionicu dijela kompanije koja je tokenizirana i da se ona ponaša kao da imate neki udio u Apple u ili u Tesla u ili bilo čemu drugom. Jel? Što daje jednu sasvim drugačiju metodu jer svaki token ima svoju drugačiju, drugačiju funkciju. I sad ono što je ključno kako u tome participirati. To je ista stvar, znači isti je model i isti su uvjeti kako imati regardless token ili kako imati CD token. Kod Avinok je malo drugačije da vas sad ne zamaramo jer se on ne proizvodi preko zenih Hubova nego se on stejka putem nomo aplikacije. Ali da bi imali CD regardless, ili uh, tupan drone i na kraju ćete vidjeti najspektakularniji projekt. Znači, ili imate Zeni Hub kao esenciju, da li fizički ili in-house verzija. Koliko god tih in-house verzija imate 2, 3, 5, naravno do 256. Na svaki od njih po jednokratnoj cijeni od 998 eura možete odabrati koji projekat želite da vam sada hubovi osim zeni koina počnu mintati. Da li tupan drone. Da li ćete imati CD, da li ćete imati regardless, da li ćete imati sva tri, pa ćete za svaki od njih na svom hubu platiti jednokratno 998 eura i vaš hub će osim Zeni Coina sada početi mintati i tu Pandron, i CD, i regardless. To je nešto što je nevjerojatno. Isto tako, ukoliko želite samo taj projekt, ne, žel, ne zanima vas CD, regardless, hoćete samo tu Pandron, možete imati full hub koji ćete platiti nešto malo manje, jer ne, vez, ne vezujete svoj vlastiti zemlji hub na to, nego mora, mora vam firma to dati, jer ona se ipak tehnološki veže, onda ćete platiti 300 eura više, a možete imati i neke manje, manje dijelove. I sad, uh, ono što je ključno, mnogi su imali šansu startati kada je bila zajednica, kada je bio prvi sale tupana sa 110 toke na dnevno. Mnogi su imali šansu u 12. mjesecu, kada su čuli prvi put informaciju da mogu startati sa... Sidijem i Regardlessom koji je bio na 110 tokena dnevno, sada je na 100 uh, tokena dnevno. Jel? Međutim, nikada niste imali mogućnost u nekom projektu startat, sada još uvijek u narednih možda dan, dva, sa 115 tokena dnevno. Da imate minting faktor 115 koji će trajati još uh, dan ili dva, mislim do 16. drugog i onda nakon toga ide na 110 i svaki tjedan za jedan posto manje, odnosno za jedan token manje dok ne dođe do sto i kada kreće zapravo pravo mintanje. Jer ovo pričamo o priselu, ovo što kažem, mladen, pričamo o mogućnosti da participirate u nečemu što je još uvijek u izgradnji, ali je, ali je kraj toga. Znači, i sada počinju prvi veliki ugovor. Jer kad pogledate vrijednost, gospodin Ervin Doktor je to jako sjajno pričao u Zagrebu na našem eventu, vrijednost ove ovaj kompanije Tupan Aircraft danas iznosi oko 40 miliona dolara. Međutim, u narednih dvije, tri godine sa jednim ili dva većim ugovorom a, koji mogu biti jako, jako veliki poznavajući što će se događati na nekim eventima i susretima gdje će biti prezentiranje tupan drona, jer ko su kupci? Ovdje su kupci velike institucije, države, velike kompanije i tako dalje, makar svaki može, kad pričamo o ovom tupan dronu, može i fizička osoba kupi taj dron jer ne mora imati ovoga dozvolu za, za letenje. Kad pričamo o onim većima, to je druga stvar, to je isključivo profesionalno. I sad, jedan takav ugovor može donijeti naručbu od par stotina milijuna dolara, da ne kažemo milijardi dolara. Sad znate što znači to u povećanju vrijednosti kompanije, to automatski znači u budućnosti u povećanju vrijednosti tupan dron tokena, što daje jednu poprilično veliku moć. Tako da evo, ne znam kako vi, ali mislim da će biti spektakularni za sljedećih nekoliko mjeseci. I za kraj, evo mladine, možeš malo sami uvod, znam koliko si dušem i srce vezan za Tupan kao i mnogi, jer ovo ovaj je projekat koji daje jednu višu razinu, ne samo financijsku, potencijalnu dobit za same ulagače, nego ono što se kaže neki smisao zbog čega to se skupa radimo. A riječ je naravno o prvom tokenu iz bioekonomije koji radi na očuvanju naše planete Zemlje. Evo, tu smo sad već na sat vremena, tako da molim ljude da još malo pričekaju, pogotovo one nove, jer sad stvarno dolazi najspektakularniji dio, jer ovaj, ovakav projekt jednostavno ne postoji nigdje i ovi ostali projekti su super, ali ovdje pričamo o projektu koji je mi je na neki način namjena, očuvati planetu Zemlju, odnosno baviti se pošumljavanjem. Svi smo svjedoci toga da, evo ne znam kako u nekim krajevima svijeta, ali kod nas u Hrvatsku zima je došla praktički pred krajem zime. Klima se promijenila, jako puno se osjeća to veliko zagađenje i normalno da onda jedan ovakav projekt stvarno mjenja i svijest uh, i pomaže u principu očuvanju planete Zemlje, jer uh, svi smo mi na neki način uh, došli na planetu Zemlju da je koristimo i da je ostavimo uh, generacijama koji dolaze u boljem stanju nego što je. I ja vjerujem da baš kroz ovaj projekat uh, mi možemo dati jedan mali obol uh, da naš planet uh, zapravo bude boljem stanju nego što smo ga zatekli. Pa evo, Daniel, možda možemo krenut, ali sam po sebi projekat je fascinantan. Vidjet ćete kasnije koje mehanizme ima. Dakle, ovo je stvarno, ovo je stvarno spektakularno. Da, naravno, uvijek je najbitnije i možda najvažnije ovoga priča ko stoji iza cijelog projekta. Znači, riječ je jednoj fantačnoj osobi, gospodinu Oderli Ferijaniju, koji je founder, koji je začetnik cijele ideje, čovjek koji ima enormno, enormno iskustvo u tradicionalnom financijskom tržištu, vlasnik nekoliko fondova, a, nekoliko banaka u Sjedinjenim američkim državama, čovjek sa rezimeom kakav bi se, ono što se kaže, mnogi htjeli dičiti, a, da ne idem sada previše u detalje, na stvarno nevjerojatna, a, fantastična osoba sa ogromnom vizijom. Međutim, Tupan token je nešto što je već i tekako prisutno, znači prvi token koji je izlistan na Zenix Smart Chainu i isto tako na Zenix Swapu. Prvi uh, token je, to je jedna povijest apsolutno, isto tako je izlistan na jedna od vodećih mjenjačnica kripta, to je Bitmart, izlistan je nedavno na CoinMarketCapu, najveće tražilici, isto tako i na CoinGecku, znači ne pričamo nečemu što će biti, nego pričamo nečemu što već jest. Uh, ono što je ključno da shvatite što Tupan zapravo radi i koji je mehanizam, mi ćemo malo ispričati što će se nalaziti u novom white paperu koji će početkom trećeg mjeseca biti prisutan i live na njihovim stranicama. Znači, Tupan token je zapravo predstavlja CO2 certifikate. CO2 certifikati, vidjet ćete sami u narednim slajdovima, predstavlja enormno, enormno tržište, jer znate sami koliko je povišena misija CO2 zraka i CO2 certifikati su nužni kompanijama koji su veliki potrošači, kao automobilske kompanije, kao aviokompanije, kao bilo koje industrije, da na taj način kompenziraju i da izniveliraju ili sto, stave na nultu potenciju ili na nultu razinu ispušne plina, odnosno emisiju CO2 zraka koji kroz njihovo poslovanje se emitira. Uh, Forest Al Green koji iza je samog projekta, vidit ćete, radi jedan nevjerojatan mehanizam, ali ja ću ga objasniti na narednom slajdu. Prvo da vam malo objasnim što su CO2 certifikati i kolika je njihova potencijal. U 2022. je tržište CO2 certifikata bilo 10 milijardi dolara. Mislim da neke ovdje kompanije i tekako prepoznajte koji su jedni od najvećih zagađivača i koji su po, nivo, po svjetskoj konferenciji koja je bila u Kyoto u Japanu, nužni, svaka država je nužna provoditi to i nužna napraviti aktivnosti koja će e, svesti e, CO2 ispuštanje na nultu razinu. E sad, do 2030. tržište karbon kredita će biti 200 milijardi dolara. To je 20 puta više nego što je do sad, znači u sljedećih 7-8 godina. Međutim, čak je Bloomberg, jedan od velikih e, istraživača i institucija, reklo i predvidjelo da će do 2050. tržište otići na preko 500 milijardi dolara. Tu znači jedan enorman enorman potencijal, jedan od najvećih stručnjaka za financijski e, savjet, gospodin Robert Kiyosaki, mnogi su čitali njegove knjige, izjave da je tržište karbon kredita u budućnosti jače nego što je tržište Bitcoina, zlata ili srebra što daje jednu enormnu potencijal. E sad ono što je fascinantno da iza ovog projekta stoji Forrestal Green znači gospodin Adderley Feriani napravio je prvi fond koji je vezan za bioekonomiju koji je reguliran po najvišim standardima najviše svjetske financijske institucije to je SEC u Sjedinjim Američkim državama, koji mnogi kriptovalute imaju problem iz dana u dan sa SEC regulativom. Znači to je prvi token u povijesti koji je 2000 tada 20. godine reguliran od strane SEKA, znači njegov fond iza kojeg on stoji je reguliran. Znači prva i osnovna zadaća je da Tupan Community Token predstavlja CO2 certifikate, međutim Forest Green će isto tako kao fond, a vi ćete na koji način participirati u cijeloj priči, ima danas u svojim mladicama, negdje već u registraciji, negdje su u postupku preko 67 svjetskih patenata, iz različitih industrija kao što je medicina, kao što je poljoprivreda, kao što je kozmetika, kao što je nadzor. Neke, neke projekte smo malo onako vidjeli iza zastora i stvarno su, <laughs> <laughs> da se smije, ne, znači spektakularni. To ništa još niste zapravo vidjeli. Međutim, ključna stvar je mehanizam kako neki token ima svoju vrijednost i kako može povećavati svoju vrijednost. Znači, prvo je osnovno da shvatite da Tupan community token se proizvodi samo na jedno mjesto, a to je na Zenik hubovima. Da li imate add-on, znači za 998 eura ili više njih, ovisno o tome koliko in-house Zenik hubova imate, ili ste kupili samo tupan uh, masternode, po cijeni 1298 ima, imate i 10-20, nebitno je. Znači to je jedino mjesto gdje se tupan community token proizvodi. Kada se dovodi proizvodnja, ono što oni rade, znači Forestal Green radi dvije aktivnosti. Radi da pošumljava Amazoniju, koja je su najveća pluća zemlje, ali isto tako je enormno devastirana. To je jedan segment gdje se kreiraju CO2 certifikati. Međutim, isto tako na tržištu otkupljuju od svojih partnera gotove CO2 certifikate. Danas je jako teško doći do njih. Znači, danas se već kupuju CO2 certifikati koji će se proizvoditi tek za 5-6 godina. Znači, danas kupujete kao ono da ne idem sad u financijsko ovoga detalja, ali nešto što je nevjerojatno jer trenutno jako, jako malo na tržištu ima. Međutim, Forest Green je došao i ima i tu mogućnost. Kada se prodaju CO2 certifikati prema kompanijama koje to trebaju, kao što je jedna avio kompanija, kao što je jedna kompanija iz farmaceutske industrije, kao što je jedna automobilska kompanija, nebitno koja, svaka firma praktički radi uh, emisiju CO2, svi mi koji imamo tupan community token preko hubova koji smo primili, imamo dva načina kako ih možemo likvidirati, odnosno kako ih možemo unovčiti. Znači, možemo ih unovčiti na tradicionalnim minjačnicama ili na zenik mjenjačnici u budućnosti, a možemo ih staviti jedan mehanizam koji je zapravo, ajmo reći, kao staking pool, samo se naziva bending pool, u kojem kada se dogodi kupovina kompanija koja je Forestal Green dogovara otkup CO2 certifikata, onda se 20% tog novca automatski slijeva u vending pool i radi se isplata prema toj količini određenog broja tokena koliko ljudi imaju unutra vending poolu, po najminimalnije cijeni od 0,0369. Sada so, ta cijena apsolutno ništa ne znači, ali će vam značiti da trenutno cijena po koje mi proizvodimo Tupan Community Token. Znači, kada oduzmete investiciju koju ćete platiti, da li 998 eura, ona je rađena na tome, i kad podijelite s brojem tokena koji ćete dobiti u narednih 4-5 godina, vaša produktivna cijena je 2 centa. A kompanija Forestal Green sa minimalnim iznosom otkupljuje za za 0,0369, to znači skoro 100% američ, 80% više vrijednosti nego što je vi proizvodite. To je mehanizam koji je jednostavno nevjerojatan. Međutim, niti to nije sve. Kada se dogodi isplata, jer gledajte, što više se CO2 certifikata proda, što više se takvih ciklusa zavrti, ta cijena počinje biti sve veća i veća. Jer ovo je minimalno, ovo je prva, to je prvi nivo. Mi ćemo uskoro imati jedan, cijelu jednu računicu koju smo zamolili gospodina Ferijanija da nam napravi, što će se dogoditi kada se kroz ovaj sistem napravi prodaja od milijun karbon kredita. Što će se dogoditi kada se napravi kupnja od 2-3 milijuna karbon kredita, što apsolutno nije jako velika količina. Što će se dogoditi, koliko bi cijena mogla ići gore, koliko centi više, je? da li će doći na 5, 6, 7, 8, 10 centi. I to je nešto što je nevjerojatno. I sad činjenica kada se dogodi isplata, ona se naravno događa istog trena, znači treba neko vrijeme da se dogodi, ali s obzirom da će ciklusi biti jako brzi, nećete sigurno čekati godinu dana u vending poolu da bi naplatili svoje tupan community tokene, ako vi to odlučite na taj način staviti. Vi ih možete držati na svom voletu i ne staviti ih u vending pool, jer ih ćete staviti u trenutku kada će cijena minimalnog otkupa na vending poolu biti 7-8 cent, karikiramo. I sad, još veća ludost, u pozitivnom smislu, je kada se dogodi isplata, vi birate u čemu želite da vam se isplati. Da li želite u, ne znam, USDT-u koji predstavlja kao stablecoin, da li želite možda u eurocoinu, da li ćete možda htjeti, ja govorim primjera, znači nije fiksno, Zenik coin, ili ćete htjeti token koji će se ove godine izlistati, koji predstavlja cijeli investicijski fond Forest Green. Čija je minimalna cijena tokena, kada bude izlistan, kada bude aktivan, će biti 1,43 dolara. I tada ulazite u segment kao i kod stupan drona da imate share kroz token fonda koji će investirati u sve moguće projekte unutar bioekonomije, a kao što sam rekao imaju 67 svjetskih patenata iz različitih segmenata. I oni su isto tako, Forestal Green, isto tako su i u projektu Tupan 300, odnosno Tupan dron koji ste vidjeli malo prije. Znači, to, kada se to vidi, to daje jednu enormnu snagu. Tako da je više nebitno kolika je cijena na tržištu. Naravno da će tržište na minjačica početi pratiti to, jer je to nemoguće da bude drugačije. Neće više nitko prodavat po ne znam, 1,1 cent ili 1,5 cent ili 2 centa negdje kada vending poolu je minimalna otkupna cijena 0,0369. Kako će rast cijena na tržištu, tako će i cijena vending poola pratiti tržište na minjačicama. Tako da je to jedan mehanizam koji je za mene, kada smo ga čuli prvi puta prije tjedan dana, za mene ostao nešto što je nevratno. Pa Daniel, ako se ja mogu malo nadovezati... Da pače, evo, ja sam se za... Znaš, pre, previše da. sam pa se za, za lutan. Evo, ja ću reći jednu stvar. To je razlog zašto sam ja odlučio, naravno, kroz vrijeme, kupiti 55 tupan master nodova iz razloga što uh, ja do sad ništa poznao niti jedan projekt uh, na blockchain industriji ili u kripto industriji, kao god hoćete. Ovo nije klasična kripto industrija, znači ovo su realni projekti što se predstavljaju putem Safir uh, zajednice. Međutim, uh, sad zamislite potencijal gdje praktički kako ja to vidim, i ja ću vam reći normalno da, da ne postoji nikakva garancija da će bilo što se dogoditi. Međutim, kad imate jedan ovakav osigurač, da u principu na vaš kapital, znači vi sad, odnosno mi sad proizvodimo jedan tupan token po dva centa. I sad pazite, vending pool vam je na neki način osigurač gdje je najmanja cijena vašeg tokena skoro 70% veća od proizvođačke cijene. Znači šta to znači? To znači da na neki način vam je osigurana zarada od skoro 70% u odnosu na vaš ulog. E sad, treba to gledati malo drugačije. Niko vam ne, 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 predlaže, niti savjetuje da po ovoj cijeni prodajete tu pantokene. Jer ja osobno smatram da sa svim ovim cijena će mu stvarno imati fenomenalan potencijal. Ali kao investitor, apsolutno mi se sviđa ova opcija, da moj kapital ima na neki način jedan spektakularan osigurač. I evo Daniel, upravo smo došli do kraja ovog našeg webinara. I ako ja mogu reći, ovo su recimo projekti koji su vezani uz samo investiranje. Međutim, mi tu imamo još, jednu, još jedan projekt koji je vezan uz izgradnju community-a, i ja ću tu samo dodati jednu rečenicu. Zamislite, svi ljudi koji ste novi i koji ste čuli ovu fantastičnu informaciju danas, evo još ću vam Daniel neke stvari objasniti. Koliko vaših prijatelja bi vam bilo zahvalno koji imaju možda ekstra kapital i razmišljaju gdje će s tim kapitalom da im date jednu ovakvu uh, informaciju. O projektu koji je potencijalan da je vrijedan milijarde, a ima osigurač za vrijednost cijene gdje praktički svi zarađujemo samo ako ga prodamo po toj cijeni. Zamislite koliko bi vam prijatelja bilo zahvalno. I znate što je najbolja stvar? Ako ti prijatelji vide ovdje e, mogućnost, vi dobijate još neke ekstra benefite po tom pitanju, dobijate neku proviziju, o tome nećemo sada, al Daniel, evo slobodno ti možeš završiti s ovim stvarno spektakularnim projektom. Pa evo, sama činjenica da uh... Evo ovo okay, je otprilike količina kada bi danas kupili Tupan Edon, koliko će vam onda izdistribuirati u narednim godinama. Tupan Community tokena, kao što vidite, 50% iznosa već dobivate u prvoj godini, pa onda 75% iznosa u dvije godine, skoro 90% cijelog iznosa količine tokena u prve tri godine. I ukoliko ostane samo na ovoj cijeni, znači ono što je rekao mladim, dolazimo na nekih skoro 70% povećanja uloga koji ste vi platili kupnjom jednog Edona međutim što se događa ukoliko cijena ode samo tri ili četiri puta više što nije nikakva znanstvena fantastika ako pričamo o periodu narednih tri do pet godina tada vaša, tada vaša investicija skače pet do sedam puta sad ok možda nekome na 100 eura, 500 ili eura nije puno, ali ne može ni očekivati na 100 eura. Ovdje mi ne pričamo o kazino varijanti. Jel? Ili o euro jackpotu gdje možda za 2 eura možete postati milijunaš i osvojiti 25 milijuna eura. Mi ovdje pričamo o realnoj investiciji jer ajmo to povezati sa klasičnim svijetom. Ja uvijek to volim raditi i mislim da to ljudi tekako razumiju. Ajmo danas, nas dvoje, mladene tija, ja, idemo graditi apartmane na evo, u okolici Zadra. Prepostavljam, Zadar je onako jedna lijepa turistička destinacija, vrlo tražena, cijene kvadrata su poprilično velike. Znači, poprilično veliki novac bi morali uložiti u kupnju zemljišta, da ne kažem u izgradnju zgrade koja ima četiri ili pet apartmana, neću pričati o, o, o cijelom procesu što, znači ishodavanja dozvola bavljenja radnicima i tako dalje da dođete do finalnog proizvoda i onda te pitam u kojem vremenskom periodu i kada a, dolazi povrat moje investicije? pa mislim jedno 20-ta godina <laughs> ali ajde da ne budemo baš toliko ovoga što bi se reklo skeptični, ali znači bilo koja vrsta, klasične investicije, da li je to biznis, da li je to fizički, jer evo, mi ljudi na Balkanu često, kada pričamo investicije, onda je ne, nekakva izgradnja nama naj, najjači alat, ili to je nešto što razumijemo, jel? Gradnja stanova, gradnja apartmana, da ne kažem nekih drugih građevina. A, u pravilu je 5 do 7 godina povrat investicije ukoliko je projekt zdrav. Evo ja se družim iz branše sam turizma, i u turizmu u hrvatskoj se događaju velike investicije gdje ulože se po stotine miliona eura u neke akva projekte u aqua parkove, u hotele u ne znam golf terene i tako dalje i ukoliko je stvarno jako dobar uh, alat i dobra matematika i dobar projekt napravljen koji ima veliki potencijal u, u naplati pero sedam godina je povrat investicije mi ovdje ne pričamo da će se dogoditi naravno nigdje garancije nema niti tamo da se razumijemo kao što nema niti ovdje. Međutim, mi ne, ovdje ne pričamo 5 do 7 godina porata investicije, mi ovdje pričamo o realnom osnivanju 5 do 7 godina mogućnosti 10 puta na svoju investiciju ili plus. Da vas ne previše ne, ne, ne plašimo brojkama, ne volim pričati o, o nejakim kuglama i magičnim brojkama, nego volim pričati realno i čak ispod onoga što je realno. Tako da, naravno, vi ćete sada sami odlučiti sa sobom koji je to projekat koji je vas najviše dotakao srce, koji vas je najviše osvojio i o kojem trebate još naravno informacija. I to ćete proći sa svojim ljudima, a ja vam želim od srca i hvala vam što ste nas izdržali u narednih ovih ovaj skoro sati 20 minuta, to je nemoguće, malo ćemo drugačiji koncert napraviti u idućim tjednima, jer inače bi stvarno kako je Zenik i Safir krenuo mogli imati cijelu noćnu prezentaciju od 8 do ponoći otprilike. Ali ja vjerujem da ćete vi napraviti najbolju odluku za sebe i za svoje najmilije. Ovoga, neko bi rekao uzmite od svega pomalo, neko bi rekao uzmite samo neki projekat koji vam najviše pripada. Vi, vi ćete odlučiti. Ja se slažem s Mladenom i to je bila moja odluka. Svaki projekat koji je bio u Safiru je vrijedan truda i vrijedan pažnje moje, tako da ja u svakom projektu imam hubove, negdje u nekim projektima više, negdje manje, ovisno o tome što su mi draži i što su čistiji u smislu informacija, ali ovoga, vi ćete napraviti za sebe što je za vas najbolje. Pa danje, evo ja mogu reći, isto i ti uh, imam apsolutno sve hubove, ali evo, ako ja mogu sad za kraj reći, moj favorit projekat je Tupan. Dakle, da, radi svih ovih i mehanizama, i apsolutno, znači, to je moj favorit projekat. Slažem se s tobom, apsolutno, ali ostavimo ljudima da oni odabiru što je za njih najbolje. Hvala vam od srca još jedanput što ste bili sa nama. Vidimo se idući tjedan sa još uh, luđim informacijama.